Par riječi o LIFE programu reći će vam i Nikolina Petković-Gregorić, nacionalna kontakt osoba za program LIFE u Ministarstvu zaštite okoliša i energetike. Dobar dan. Evo, pozdravljam vas u ime Ministarstva zaštite okoliša i energetike, nacionalne kontakt točke za program LIFE. Naša je zadaća približiti vam ovaj program koji je jedini unijin instrument isključivo namijenjen dostizanju ciljeva u području zaštite prirode, zaštite okoliša i klimatskih aktivnosti. Program LIFE zaista kroz sad već dugi niz godina financirao je konkretne mjere, brojne projekte kojima se zaista poboljšalo stanje u zaštiti okoliša. Postoje rezultati i dokazi o tome i evo na to smo iznimno ponosni. Osim kroz bespovratna sredstva, LIFE program pruža podršku i potiče ulaganja u prirodni kapital i zelene projekte i kroz neke druge financijske instrumente kao što je na primjer NCFF, o čemu ćete malo sada evo kasnije čuti od predstavnika Hrvatske banke za obnovu i razvitak. Dakle, brojni su konkretni rezultati i uspjesi LIFE programa. O tome sada svjedoči i činjenica da upravo na razini Europske unije traje rasprava o novoj LIFE uredbi koja će osigurati nastavak LIFE programa i za razdoblje nakon 2020. godine. A Ministarstvo zaštite okoliša kao nacionalna kontakt točka, kolega je htio pomoći, ali evo, snašla sam se. Dakle, koristi sredstva LIFE programa u projektu jačanja kapaciteta za nacionalnu kontakt točku, kroz koji smo od 2016. godine do danas proveli brojne aktivnosti i preko 4000 potencijalnih prijavitelja i zainteresiranih dionika informirali o programu LIFE, o mogućnostima programa, dobrobittima koje pruža, načinima prijave itd. Takva info događanja i radionice održavat ćemo i ove godine i u nastavku kao i do sada. I evo, iskoristit ću sada priliku najaviti da se ovogodišnji natječaj kao i obično očekuje u travnju, tako da evo, dovoljno je vremena da se uključite i razmislite o mogućnostima prijave projekta. Kroz jednu od naših projektnih aktivnosti organizirali smo i današnju konferenciju i sajam LIFE projekata vani ispred. Jako smo ponosni zapravo i na broj projekata, broj korisnika koji koriste i očekujemo u budućnosti da će toga biti još i više. Iznimna mi je čast da smo imali zapravo ove godine priliku organizirati sve u prekrasnoj dvorani Vatroslav Lisinski. Kao glavna ideja u pripremanju ove konferencije bilo nam je kako dokazati da LIFE projekti imaju veliki značaj u ostvarenju napretka u području zaštite okoliša i potaknuti vas na prijavu projekta. Dakle, i europska i nacionalno zakonodavstvo je prilično dobro razvijeno, međutim ono na čemu moramo možda i poraditi je na samoj provedbi i poboljšanju provedbe. Tako da program LIFE evo, vidimo kao zaista jedan od pravih odgovora na te izazove u provedbi ovih ključnih europskih politika. Osim toga, željeli smo skrenuti pažnju i na činjenicu kako LIFE projekti imaju velik doprinos u onome o čemu se uglavnom priča iz okolišne perspektive, a to je međusektorska suradnja, integracija okolišnih i klimatskih mjera u druge sektorske politike. A isto tako i prilici koju ulaganja u zaštitu okoliša i učinkovito korištenje resursa i prirodni kapital i biološku raznolikost zapravo daju gospodarstvu, gospodarskom rastu i razvoju. Osim toga, želimo skrenuti pažnju i na potencijal za integraciju projektnih rezultata. I nadamo se evo, da ćete prepoznati uspjehe LIFE projekata i pridružiti se ovom
klubu ljubitelja live programa i kao korisnik tih rezultata. A možda dobiti i nekakvu ideju za suradnju i sinergiju. Zato smo zamolili danas live projekte u Hrvatskoj i u susjednim zemljama da se predstave, da predstave svoje projektne rezultate ili one već ostvarene ili one koji se tek očekuju da će se ostvariti i vjerujem da će kroz prezentacije, da će vam se približiti zapravo koristi live programa i da ćete se uvjeriti da je program live stvarno jedan super program. Upravo usmjeren na konkretnu provedbu, konkretne mjere i poboljšanje stanja u zaštiti okoliša i prirode. I hvala vam još jednom u ime Ministarstva zaštite okoliša i energetike što ste došli.